baze u crossfitu? Znači, sad smo spominjali, spominjao se te tri košarice, ali koje su baze još u crossfitu, ono, znaš, ako se planiraš baviti crossfitom, neću reći čak ni profesionalno, ajmo reći da se planiraš natjecati na ovim lokalnim natjecanjima, što bi trebao uzeti u obzir? Ovisno koja je kategorija. Ako je recimo sport kategorija, moraš, posti, moraš, moraš po, poznavati ove bazične, bazične liftove tipa deadlift, squat, press, push, press, takve neke stvari, shoulder to overhead. Sneć nije toliko, recimo, u nekoj rekreaciji, mojeg složeni gimnastički pokreti nisu potrebni za neku sportsku diviziju, ako želiš se okušati u natjecanju, malo se istestirati. Dok recimo elit divizija mora poznavati sve, sve, pokrete i gimnastičke i znači od hodanja po rukama. Sad si Kastor izmislio wall walks, ne znam, imamo i zadnji games su imali i free stand, handstand ho, free handstandovi, znači ono, ne znam šta ćemo za dve godine gledat kako rade snatch na lopti, medicinsko, ne znam, malo postaje cirkus. Ali um, moraš imati visoke aerobne kapacitete, Moraš imati dobar weightlifting, Znači, Sneči, i je nešto što jednostavno ako želiš se natjecati u uh, elit diviziji, jednostavno moraš se vladati i možeš bi postati što jači na tim pokretima jer, recimo, prosječan snać unazad 8 godina kod uh, muškaraca je bio 90, danas je oko 115-120, znači u, u ono, elitu, u eliti ako ne možeš trznut 100 kila, nema šta tražiš u top 5, znači ono, čak nije možda top 10. Znači, u Hrvatskoj, a vani je to još još 2-3 nivoa, nivoa ispred, znači aerobni kapaciteti na visokoj razini, weightlifting na visokoj razini, gimnastički elementi na visokoj razini i onda zamislim najgori scenarij koji ti padne u glavu i to probaj da <laughs> Kako si ti razvio kod sebe aerobni kapacitet? Koje bi treninge preporučio? od da razine? traju. Da su na nekih 70-75% od uh, maksimuma i da Dobra. traju. Znači da traju, ali kad kažem traju, ne traju 12 minuta, nego traju ono, ne znam, pola sata emo. mi je, mi me, je meni recimo super sustav. To sam peglo ovo ljeto u Šimunima i, emom, i vratio sam se nazad, ono, bio sam sa aeromnim kapacitetima ono, strava. Baš sam bio, bio sam zadovoljan. Mislim sad čak, mislim da sam na istoj razini trenutno sa tim kapacitetima, jer je baza napravljena, napravljena dobro recimo može biti klasičan kardio, pa ono, ne znam, duga, hodanja, ali mogu biti, mogu biti i emom i kraćeg, kraćeg tipa, tipa emom 10 minuta, ali mora biti iz zon. Znači to je emom koji će, ćeš vrlo brzo ući, u neki su maksimum sa pulsom i to moraš držati 10 minuta, dok recimo ovaj koji traje pola sata, ne biš, ne biš, mislim, nije realno da si u Iberu cijelo vrijeme pola sata, možda zadnjih 10 minuta će biti teško, ali tako moraš odrediti si vježbe, ovaj, kako biš radio. Probao sam jednom po temom neki šta Jagi radio, kad je bio kod mene u Šimonima, pa sam ja skužio da te brojke nisu baš realne za mene, jer ono što je on radio 39 minuta, ja sam krepao nakon 12. Pa sam onda reducirao, reduciro brojke i uspio sam onda i ja radi 39 i bilo mi je taman. Kako su ti planovi sad u CrossFitu? Imaš li plan neko nagrata? Ideš li na Open? Ću ga prijaviti? neću ga prijaviti zato što mi, što, mi pada u usred ciklusa powerliftinga i sad ne mogu, ne smijem ništa raditi nego powerlifting. Jer 12. imam natjecanja. Poslije toga ću svakako, svakako ću odraditi sve upene, sigurno. I mislim da ću ih, poslije neću ih, prija, neću ih prijaviti. Uh, mislim da ću ih sve snimati pa ću ih objavljivati na svojim društvenim, društvenim mrežama ona, da ima na neki način da official score, da nije ona rekla kazala. Ako mi se bude dalo, naravno. A, ali mislim da ću ih svih za, svih ću ih probati za gušt, jer mi je, Open su meni ono, posebna, je, posebna je fora. I Open je rijetko kad, rijetko kad radim dva put, pokušavam tretirati... Znači kod ka... tebe nije dva put je dva put. A da, dva put je dva put fora za neke druge stvari, ali... Šta ja znam, Open je... tu i tamo proba, napravim dva put trening, ali rijet, stvarno je rijetko kad, mislim, prste jednu ruku mogu nabrojati koliko sam Opena ponavljao. Uh, iz razloga što je, to je natjecanje primjer evo sad ćemo povezati opene znamo da je prošle godine je bila neka zavrzlama sa bodovanjem pa je perko je bio prvi ako se ne varam je tako da agije AG napravio bolji skor ali perko je službeno prvi tako da veseli me, veseli me ovaj uh, veseli me natjecanje o kojem ćemo malo kasnije uh, znači open snimamo se ovo ono možeš probati dva tri puta u jednom tjednu znači možeš ono, fokus je samo na openet imaš sedam dana trening izbačen, ti realno možeš do svog najboljeg skora testirati. Prvi put ga testiraš, vidiš kako ćeš ići, drugi put ćeš biti malo bolji, treći put ćeš biti još bolji, ćeš vidjeti di si zapeo, znači možeš modelirati. Kad dođeš na tjece, nema. Imamo workout, 3, 2, 1, kreni i što si napravio, si napravio. To je to, nema ponovo, nema nazad, nema greška, mogu si pogriješiti kako god hoćeš puta. I mislim da je taj mindset, napravit ću ga jednom, duročno puno bolje nego ići ponavljati. Jer kad dođeš na natjecanje, imaš ono što bi se reklo one chance znači jednom i to je to all in. i to je to i sad šta će bit će bit neko će biti bolji neko će biti lošiji taj dio priče je manje bitan bitan je da ti znaš da si dao sve što si mogao ako ti ja znam ja recimo ja, ja nisam zadovoljan ako iznam nakon natjecanja Mislim, kažem, ja sam u 8 godina i ja, ja, dolazim iz one ere krosvjeta kad smo uh, uh, bili, uh, još je Buža dominirao po, po ovaj, kako se zove, po Hrvatskoj kao najbolji crossfitter. Uh, znali smo ispred između vodova šarafat, ono nije bilo onih šipki, ne pa si morao šarafat, jer bi, kako bi še bacao, ono bi taj vijak iz, iz, izlazio <laughs> izlazi van, van, ono kao, da, da li šipka ima whip, da li se vrti, šta? <laughs> I ide gore i <laughs> I preživjeli smo, znači tu smo. Znači ja sam, iste, ja sam, ja sam iz te generacije, iz te generacije crossfita. Tako da probao sam, probo sam sve. Ono što ono šta znam, što sam učio kroz godine, učio sam i o volumenu, intenzitetu, pa sam testirao neke stvari na sebi, ovako i onako. Naučio sam se smiriti na natjecanju, ne hajpat jer bi od silnog hajpa izgubio pa bi se fokusirao jer ja sam napravio određene greške u prvom treningu i onda bi ja toliko bio fokusiran šta sam sjegao na prvom da bi prošlo još dva, tri, četvrti trening koji bi isto kikso ali ja razmišljam što je uvijek u prvom. Razumiješ, Ok, prvi, gotovo, dan, šta je sljedeće. Znači tako bi trebalo funkcionirati. I onda u principu, u principu je ovaj... Sve, sve, te stvari koje sam, uh, koje sam naučio po tom pitanju te, te oblikuje. Ali ono što je najbitnije od svega da na svakom natjecanju u kojoj sam zadovoljan uh, ako znam da sam napravio najbolje što sam mogao I taktički i fizički. Znači da nisam, da nisam, izgorio, da nisam izgorio pre rano. Da nisam dao pre rano sve što, sa, sve što sam mogao Znači all, što bi se reklo all in. I daš all in u prvom treningu. Ali daš toliko jak all in u prvom treningu da u drugom više ne možeš napraviti ništa. Jer koji što ti treba oporavak biti ono ogroman, znači, mora, moraš stvarno poznavati poznavat sebe.